Evo, dobro večer. Rekli smo da je danas za nove investitore, za nove suradnike, tako da ćemo napraviti jedan webinar da ispričamo što je Skyway, kako sve to funkcionira i da dobijete osnovne informacije. Moje ime je Balint Varga, regionalni sam vodite za Sloveniju, Hrvatsku i Makedoniju. I ovom prilikom, kao i svaki ponedjeljak, držimo webinare na našim jezicima, tako da radimo u ovoj regiji od Ljubljane do, do Ohrida, do Makedonije. Radimo i mjesne, znači u gradovima, održavamo info sastanke. Ovi, ovi dana smo bili u Subotici i u Novom Sadu, a prošli tjedan je bilo u Osijeku. Uskoro će biti predstavljen plan za 11. mjesec, tako da ćete dobiti mogućnost u našoj Facebook grupi, imate sve informacije da, da vidite gdje se održavaju ti sastanci, gdje možete dovesti vaše zainteresirane. Evo ja ću pustiti jedan kratki video, traje manje od jedne minute, da vidite, ovo je snimljeno danas u šarđi. Vi koji ste u našoj Facebook grupi ili pratite informacije na internetu, mogli ste vidjeti da su počeli sa testiranjima Juni bajka, odnosno Unibusa. U Šarđi znači iznad Dubaja gdje je naš inovacijski centar i to je jedan projekt koji je ujedno i testni i komercijalni. Sada, tu će znači se, e, se izgradila striga. sad jedna staza od 2,5 km, a ovo je naravno amaterski snimak. I e, nastavlja se sada sa radovima sa novi 25 km. I e, tu će se testirati Unibus za najveće brzine do 600 km na sat, tražit će se brzina dozvola do 500 km na sat, a putna brzina tog Unibusa će biti 450 km. Uglavnom, sada ću vam predstaviti što je Skyway, da dobijete jednu jasnu sliku. Mi smo tu neki kraće, neki duže, ja sam 3,5 godine prvenstveno kao investitor, a kada sam vidio da je ovaj projekt jedna stvarno senzacija u svijetu to tako velika senzacija da su mnogi još skeptični ali to je dobro jer svaka inovacija sve nešto što novo dolazi je, je ljudi uzimaju sa jednom dozom ili straha ili nevjerice ali to je normalno kako su dolazili kompjuteri, ljudi nisu imali pojma, računalo se da će se raditi na samo neke kompanije, institucije da će kupovati kompjutere koje su bile velike, nekoliko soba ili čak velika hala, a danas vi na svom mobitelu, ako ste ga kupili zadnji godinu dvije, imate više mogućnosti nego na tom kompjuteru koji je prije tridesetak godina bio velik kao jedna kuća tako da se vremena mijenjaju i onda kad su govorili da će ljudi imati svako kompjuter u svojim kućama pa su čak i neki znanstvenici ugledni ljudi govorili da, da je to bez veze da zašto bi ljudi imali kompjuter u svojim kućama je. a danas znamo da ne možemo bez toga došlo je vrijeme laptopa tableta mobitela i svaki dan komuniciramo, više ne možemo zamisliti da ćemo se prošetati negdje nekom prirodom ili vidjeti nešto zanimljivo da brzo ne izvodimo naš mobitel, da to ne uslikamo i to nije jedino zadovoljstvo, puno je veće zadovoljstvo kada tu fotografiju ili taj video pošaljemo nekim našim ljudima ili jednostavno objavimo na Facebooku, Twitteru ili Nekoj, nekoj drugoj platformi da, da, to, vide, da to vidi čitav svijet ili na youtube jel? Dakle, vremena se mijenjaju. Onaj ko je spreman prihvatiti nove stvari, on će biti u toku. A onaj ko nije spreman, on će nazadovati. Ja sam uvijek govorio, još kad sam počeo raditi poslove, marketinga, ne želim biti svugdje prvi, ali drugi želim biti tako da sam bio među drugima trećima koji su kupovali i, i kompjuter i, i mobitel ali naravno morao sam to pratiti i to je evo sada svako dijete u vrtiću već ima svoj mobitel jel što bi bilo da naš sin ili kćer nemaju takvu stvarčicu i ja poželim nazvati a ne znam gdje, gdje se događa jel gdje se nalazi tako da neke nove stvari postaju svakodnevnice. Prije su ljudi putovali pješice. Ja sam recimo imao jednog strica, mislim da je sedmog strica, djeda, pra, djeda, sedmo koljeno prema gore i on je putovao godišnji četiri puta odavde iz okolice Osijeka do Budimpešte, bio je član parlamenta i on je pješice putovao. A mi danas jednemo u auto i ako ne dođemo za tri sata, onda nam je veliki problem, jer je neka gužva u Budimpešti. Jel? Poslije su ljudi sa konjima, kolicima putovali. Danas znamo da evo, idemo u Minsk, bili smo u Marini Gorka ili u Berlin. Onda sjednemo na prvi avion, prvi aerodrom, dođemo do tamo autom i provozamo se. Dakle, jednostavno je takav svijet da pratimo trendove. Onda ono što se događalo da je krenula je ta revolucija 60, 50. i 60. godina su počeli automobili malo više. Ono prije još rijetko tko je imao. Ali tamo već 60. godina je svaka malo bolja obitelj sebi kupovala auto. Naravno u Americi već to i ranije. A danas dolazimo do toga da, evo, dijete pos, popun, napuni 18 godina, ide na vozački, evo gledam sada, moj sin isto ide na vozački, još nema 18 godina, e, otišao sam tamo, njih 7, svi su 17, 18, najstariji 19 godina. I naravno, svako si želi imati svoj automobil dakle, vremena se mijenjaju mi, mi moramo biti spremni prihvaćati promjene krenilo se sa benzinom, sa dizelom, sa strujom išlo se na to da se ljudi vozaju nisu razmišljali o tome da će jednog dana to itekako zagađivati kad vi odete danas u jedan grad pogotovo ujutro kada svi idu na posao jedan beograd jedna budimpešta skopje rijeka to su gradovi gdje je jednostavno teško disati ujutro jel? svi se žure na posao najčešće u autu se vozi jedna osoba rijeđe dva a tri četiri gotovo da ne možete ni vidjeti svi voze neke benzince voze neke dizele tu i tamo neko na plin i svaki 2000 -ti vozi neki hibrid ili električni auto. Evo danas, prije mjesec dana je Frankfurski salon završio, apsolutno 100% svi noviteti su električni automobili. Tako i u, kod nas u Skywayu, mi krećemo sa jednom revolucijom, sa jednom novom industrijom, gdje krećemo sa potpuno električnim vozilima, jedne posebne nove generacije. Ovo možemo nazvati da je revolucija u transportnoj industriji, jer osim što potpuno ekološki, znači struja će se napajati uglavnom iz obnovljivih izvora, kažem uglavnom jer će biti neki gradovi kojima će biti jeftinije dati svoju struju za sada, ali recimo Emirati, oni već sada razmišljaju. Znamo da još 23, 25 godina imaju nafte i oni sada već idu na obnovljive izvore energije za 11 godina 25% autonomnog prijevoza i 25% obnovljivi izvori energije. Znači izvor napajanja sunce, vjetar i eventualno još neki dru, drugi izvori plima oseka, valovi tako ima ima još i drugih načina ali solarne elektrane i vjetroelektrane su danas najraširenije za to. <coughs> iz tog razloga, <coughs> pardon, iz tog razloga sve više zemalja ide, ide na to. Evo ako pogledate jednu Njemačku, preko milijun solarnih elektrana ima po, po krovovima. Kina, Brazil, Australija koje prednjače u tome, to, to su više već stotine tisuće megavatne elektrane a na kućama ljudi imaju 5 do 10 kW. Dakle idemo na to da se e, iz obnovljivih izvora to znači e, iz čistog izvora gdje se ne, ne stvaraju e, nus proizvodi kao što je dim, e, CO2, CO i tako dalje, da se ne stvaraju otrovi u zraku. I Skyway na taj način kreće i drago mi je da ovaj projekt već u Emiratima isto ide se na obnovljive izvore. U Marini Gorka, u Bjelorusiji isto su tako već i napravili, isto solarne i vjetroelektrane koje smo mogli vidjeti, one rade. Istina nisu još to velike, ali dovoljno da se pokaže, da se demonstrira, to i je demonstracijski park. Ali kako kompanija bude stajala, stasala i stajala više na svojim nogama, gdje neće ovisiti o nama, to će biti jako brzo, tada će i u Marini Gorka biti sve prebačeno na obnovljive izvore. Osim toga, malo je duži uvod, ali hoću vam malo govoriti o tim stvarima što je danas i tekako važno sigurnost u prometu svaki dan, ako odete na crnu kroniku, možete svaki dan pročitati barem 5-10 članaka o tome da je neko stradao, nažalost neko poginio, padaju avioni, događaju se pomorske nesreće, evo prije par godina onaj veliki kruzer u Italiji, jel? dakle, svaki dan neko pogiba i milijuni ljudi ostaju bez života. Zato što promet nije savršen. Događaju se ljudske greške najviše, velika brzina, znači želja za dokazivanjem. Ima tu niza faktora koja možemo navoditi. Zbog čega se događa manji broj istina i zbog dotrajalih automobila, to posebno na našim prostorima, gdje vozimo ev, Hrvatska kao moderna zemlja, Europska unija, imamo 12 godina prosjek star vozni park u nekim zemljama, to je još i starije, što je jako žalosno. Ljudi bi trebali voziti auto 5-6 godina i opet kupiti novi. Skyway je to osmislio da i teoretske šanse za sudar da se to jednostavno makne i osmislio je da se podigne promet na višu razinu na taj način oslobodi se plodno tlo livade pašnjaci parkovi prostori za zgrade za, za sve ono što je potrebno za, za ljude za normalan život da se na svaki 200-400 metara postave stupovi na 2-3 kvadratna metra, stanice na 6 do 8 i na taj način rastereti mnogo prostora. Negdje sam pročitao da samo asfalt koliko je asfaltirano u svijetu je veličine jedne velike Britanije. Sad možete misliti jedna, ajmo reći, veća zemlja na svijetu da je toliko asfaltirano, a to je najčešće plodno tlo. Jel? Ja. Na taj način je ovaj sistem jedna, jedna izuzetna stvar, dobro osmišljeno, u naučno-fantastičnim filmovima već više puta prikazivano. 40 godina se pripremalo, a evo čovjek koji je to osmislio, Uh, to je ovaj sa lijeva, nije onaj sa desna i onaj gore što drži Skyway katalog. Uh, Eduardović Anatoli Junicki, to je jedan uh, ruski znanstvenik, znači rodom iz Bjelorusije, odrastao u Kazahstanu i 40 godina pripremao ovaj projekt, smišljao, sanjao, crtao, zapisivao, da bi došao do ideje da u 2014. godini pokrene jednu crowdfunding kompaniju koja će financirati Skyway za, da se ostvari ovaj san i da se to sve tehnološki poslaže i na taj način osiguraju sredstva sa kojim će se izgraditi znači sva ta tehnologija znači čovjek počinje iz nule dakle nije sada nova kompanija koja će sada na postojeći asfalt pustiti jedan novi auto i svi znakovi i, i sva regulacija prometa već postoji infrastruktura nego potpuno izgraditi nešto novo novu infrastrukturu nova vozila koja nikada nitko nije napravio ranije niti slično jer sama tehnologija je drugačija od svih današnjih postojećih i onda su nama predstavili ovaj plan kao potencijalnim malim investitorima mi smo svi mali izuzetno mali investitori jer jedan srednji investitor raspolaže možda sa milijun ili, ili pet milijuna dolara sa kojim e, kreće sa nekim projektom a mi možemo ovdje krenuti već sa 25 dolara mjesečno i već možemo biti dio ovog crowd investing projekta. Dakle, nama je mi možemo birati, možemo samo investirati, možemo i pomoći kompaniji da proširimo, da kažemo našim prijateljima, braći sestrama, rođacima da postoji jedna fantastična prilika za dobro ulaganje, dugoročno ulaganje, jer sa našim novcima će se izgraditi, mi ćemo posuditi pravno kompaniji novac i sa našim sredstvima će se izgraditi tehnologija koja će se kasnije koristiti. Svaki stanovnik na svijetu će moći koristiti usluge prijevoza i ostale usluge što nudi Skyway. Na taj način će Skyway zaraditi i za izaći van na neku od svjetskih burza, davat će nam dividendu od dobiti, a mi ćemo moći prodati naše dionice ako želimo, a naravno znamo da većina ne želi nikada prodati ove dionice, jer će naša djeca unučat, praunučat jednog dana naslijediti. Dokle god bude postojao financijski sustav, pa makar i digitalni, mi ćemo posjedovati ove dionice, koje će nam donositi dobiti dakle jedan projekt koji će nekoliko milijardi ljudi koristiti ne par tisuća ljudi kojima e, možda treba neki proizvod putovati danas svako mora i onaj koji e, ide na posao i onaj koji ide na odmor posjet rod, e, rodbini prijateljima turistima i zabave svaki dan se putuje Rijetko samo bolesni i nemoćni stari ne putuju svaki dan. A od naše djece koje idu u vrtić, školu, na posao, svaki dan putujemo, prevalimo nekoliko kilometara minimum, čak i ako živimo u gradu. Istina, ima jedan mali broj ljudi koji možda im stanuje pet minuta pješice, pa on ne putuje. Ali za vikend će negdje izaći, makniće se iz grada, pa će sjesti u auto ili autobus, avion i otići neko. Dakle, vrlo je široka masa korisnika koji koriste ovu tehnologiju. Meni su bile ključne informacije. Jedno zato što je ekološki, drugo zato što je nova stvar, treće, ja mogu sudjelovati u tome. I ono što mi je bilo izuzetno važno da ovo, ovu priliku ovo, ovu, ovo oruđe da tako kažem, će koristiti široka masa, dakle, gotovo svaki stanovnik na svijetu. I kad sam čuo da nije sto puta skuplje od klasičnog prijevoza, nego čak jeftinije od željezničkog cestovnog 2 do 5 puta, od metrova 8 do 10 puta, onda sam shvatio da ovo, ovaj posao, ovaj, ova kompanija može naći svoje mjesto u svijetu i može, može postati jedna globalna. Kompanija što građevinska kompanija, što kompanija koja će i dalje razvijati ovu tehnologiju i prevoziti ljude u gradu i međugradski pa čak i na sve kontinente. Pa čak i u svemir imamo i takav projekt koji se nadam da će i to oživjeti za desetak godina. Investitor može postati svatko koji ima 18 godina. Ako je osoba maloljetna, može se prikačiti na neku punoljetnu osobu i, i ta osoba isto može. Dakle, mala beba od, od tri dana, ako ima osobnu iskaznicu, izvod iz matične knjige rođeni, može postati dioničar ove kompanije. Toga nije nikada bilo, a evo imamo to u skyway -u. Postoji jedna kompanija Skyway Capital koja se bavi crowdfunding, prikupljanjem sredstava i to je jedini njezin zadatak i da održava suport između nas i GTI koja je matična kompanija, a matična kompanija ulaže sredstva u razvoj proizvodi vozila i tehnologiju ispituju se. Rade se promocije na svjetskim sajmovima i tako nastaje tehnologija Skyway. Kada je gospodin Junitski startao, on je osmislio da se tehnologija, da se ovo financiranje i da se pripremi sve ono što je potrebno za izlazak na burzu, podijeli u 15 faza. Oni su u šestom mjesecu 2014. krenuli sa prvom fazom, prikupili su nešto, napravili su nešto, i onda je došla druga faza, treća, i ne znam, mislim da je u četvrtoj, trećoj ili četvrtoj fazi su uh, u Bjelorusiji uzeli u zakup na 99 godina 38 hektara zemljišta i tu postavili kamen temeljac, imamo video o tome, i počeli su prve ašove zabosti, pa su došli bageri i napravili su danas nama poznati ekotehnopark, vidjet ćete kasnije slike, gdje smo treći puta bili i gdje smo se vozili sa ovim svecima. Dakle, opet kažem, od šume, raslinja, oranice napravili su jedan, jedan od najinovativnijih tehnoloških parkova na svijetu što se tiče prometa i infrastrukture u kojoj danas sudjeluje preko tisuću znanstvenika i inženjera, projektanata, arhitekta koji rade na ovim projektima. Mi smo imali tu sreću da smo u ovih nekoliko godina došli do skyway -a. Ako danas izađete posle ovog webinara na ulicu i u gradu sretnete ljude, pitajte 10 ljudi, ja sam 99% siguran da nitko nije čuo za Skyway. Ako i kaže da je čuo, možda je nešto, ču... možda da vam kaže da, da nešto zna, a nema pojma kad ga pitate malo nešto konkretnije, neće znati. Dakle, 99% ljudi nije još danas čulo za ovaj Skyway, ali to će se promijeniti. Iduće godine... Čemo se mi predstaviti od desetog mjeseca ni manje ni više nego u Dubaju na svjetskom sajmu koje će trajati šest mjeseci i koje se očekuje posjet 25 miliona ljudi. To je jedna srednja država koja će obići, mnogi kompanije će poslati svoje predstavnike i oni će svi moći vidjeti Skyway tehnologiju, bit će jedan ekskluzivan štand, znači od desetog mjeseca iduće godine počinje taj sajam. Nakon toga će se stvari promijeniti, jer će se svi uvjeriti u tehnologiju i e, ja se nadam da će se tada puno, puno pozitivnih stvari dogoditi za Skyway. I svaki onaj koji je platio, pa čak i najmanji paket, bit će sretan što ga ima i neće ga htjeti prodati. Čak i vi koji sada mislite da ćete prodati ne znam 20-50% promijenit ćete mišljenje. Prodat ćete jedan minimum koji vam bude potreban u tom trenutku, a ostalo ćete ostaviti sebi. Krajem ovog mjeseca, a to je sada, će nam vjerojatno najaviti 14. fazu. Mi smo sada počeli razgovore sa individualne razgovore sa članovima upravnog odbora. Ja sam danas imao jedan takav razgovor, imat ću još jedan, 28. Oni računaju da smo na samom kraju. Oni se pripremaju za nešto potpuno novo. Nas trenutno ima oko 400.000. i investitora širom svijeta e, žele ove investitore zadržati naravno i zbog dionica da, da budemo svi na okupu da možemo dobivati i dividendu i da nam pomognu onima koji budu željeli prodati nešto dionica ali e, žele nam ponuditi nove opcije investicije i nove mogućnosti za one koji se bave ovim poslom koji namiravaju e, dalje raditi angažirati nove investitore da bi dobili proviziju i zaradu. Tako da ćemo uskoro do kraja godine dobiti nekoliko novi stvari. Ja ću samo evo reći nekoliko. Na primjer, vakum stakla od 16 mm koje zamjenjuje 1,5 metara zida od cigle. To će isto biti preko Skyway Capitala grupno financiranje, naravno ne tako veliki iznos kao što je za Skyway, za matičnu kompaniju bilo potrebno za izradu ove tehnologije. To će biti puno manje, vjerojatno će se i to podijeliti u nekoliko faza i možda za godinu dvije će se to isfinancirati. Detalje za ovo će biti u 12. mjesecu predstavljeno. Sljedeće će biti eko kuće, koje će isto biti mogućnosti financirati. To ste vidjeli, one kuće u Abu dabiju što se planira raditi. Onda za humus će još sada istražuju tržište, i bit će i tu isto jedna mogućnost. Zatim, bit će za Unimobil, uskoro kreće ipak u serijsku proizvodnju. će na Cipru kompanija koja će to raditi i tu će biti znači, u električni automobil isto mogućnosti ulaganja. Evo kako su prošli ulagači koji su investirali u ranijim fazama. Ako je netko bio još u petoj fazi, a ja nisam, investirao 2000 dolara, dobio je 1.200.000 dionica. U 13. fazi za 1.200.000 treba dati 23.530 dolara. Sada u 11. mjesecu, u 14. fazi, 29.270. Vidite koliko je prava realna vrijednost dionica već narasla, samim time što još nismo počeli sa velikim gradilištima. U dolarima to znači da je u petoj fazi jedna dionica vrijedila 0,0024 dolara. U 14. fazi to vrijedi 0,04, odnosno 4 dolarska centa. To je već povećanje od brutalnih 1667%. To znači da onaj koji je investirao prije 4 godine, 4,5 je povećao svoju vrijednost i uskoro kada kompanija bude dala mogućnost za reotkup dionica, njemu će se i tekako isplatiti da on proda jedan dio dionica. To će možda biti 5-10 centi i to će biti stvarno izuzetno puno. Da je to bilo gdje drugdje uložio, vjerojatno ne bi dobio toliko u banci, znamo da se dobiva vrlo malo, 1-2% to je neki maksimum, ako imate neku veću svotu, možda 2-3% i to je, to je sve. Kako su oni rasporedili to? Ukupno kapital GTI-a je 400 milijardi dionica. 121 milijardu Kompanija zadržava za sebe i te dionice nikada iz sigurnosnih razloga zbog rezerve neće izaći ni na jednu busu. Znači, to uvijek stoji u kompaniji kao rezerva. Preostaje 279 milijardi, od toga 49 posto prodaju, a to je 133 milijarde 622 milijuna dionica. Znači od toga ne smiju više prodati. I to su podijelili u tri holdinga. Ima holding 1, holding 2 i holding 3. A vi kada pogledate u vašem back-office, ako ste ranije otplatili neki paket, možete imati dionice u holdingu 1, holdingu 2, a oni koji sada kupuju samo u holdingu 3. E, to nema nikakve veze. Znači, ista je vrijednost... E, dionica znači sve je isto samo što se nalazi u trećem holdingu ovaj treći holding su nedavno formirali jer jednostavno morali su i velike investitore koji su posebnim kanalima kupovali i to su investicije od milijun i više dolara tako da su i njima napravili taj holding i tako su zatvorili prva dva i sada treći holding. Još ima ostalo je 50 milijuna uh, dolara za prikupiti koje znači, se prodaju u 14. i 15. fazi. Svaki onaj koji otplati jedan paket dionica može si naručiti za 10 dolara uh, jedan certifikat. On je fizički sa utisnutim uh, žigom koji može dobiti uh, na svoju adresu izvadak iz registra se izvadi u back ofisu znači idete na moja ulaganja moji certifikati i kada se ovdje pojavi taj izvadak iz registra negdje između mjesec i dva mjeseca nakon uplate rate E, tada u PDF dokumentu možete skinuti i to predlažem i preporučujem svima da to napravite još danas. E, to vam je najmjerodavniji dokaz da imate dionice. Dakle, ako bi bio nezamislivi hakerski napad, srušila se stranica i vi imate jedan PDF. Naravno da oni svaki dan rade sigurnosne kopije, to se pohranjuju fizički van e, servera, ali ako vi imate u svojim rukama PDF, stavite ga na svoj kompjuter, isprintajte ga, stavite ga na USB, neka bude na još dva mjesta i onda ste sigurni znači da to imate kod kuće. 20% od neto zarade kompanije će u prvim godinama isplaćivati kompanija. Znači, ako zaradi milijardu dolara, onda će 200 milijuna isplatiti u vidu dividende. Naš Vladimir Maslov, član upravnog odbora, je najavio da u 2021. godine svakako možemo računati na lijepu dividendu, jer će u 2020. biti dosta projekata. Znamo da junitski ima dogovor da se potpišu dva, odnosno dva paketa projekata. Jedan je od 10 milijardi dolara, a drugi na samom EXPO će se i uživo emitirati 50 milijardi, ne znam koliko će to biti, 5, 10, 15 različitih projekata. Danas me je neko pitao koliko će trajati izgradnja, pa po mom saznanju između godine i tri godine po projektu. Znači, ako su to neki manji projekti par kilometara 20-50, to se za godinu dana može izgraditi. A ako su veći projekti možda dvije ili tri godine. Maslov je još rekao da postoji mogućnost i u 2020. da se isplati neka dividenda, ali to će onda biti dosta malo. Pa će još razmisliti, vidjet će kad se zaključi godina. Da li će isplatiti ili neće isplatiti dividendu. Ono što ja znam, Junicki je razgovarao sada sa nekim ljudima da on želi nama kao dioničarima, bez kojih ne bi mogao ovaj projekt uspjeti, što prije nešto isplatiti, zato će se čim kompanija dobije novac od ovih projekata, jedan dio omogućiti onima kojima je hitno da e, proda svoje dionice vidjeli ste zavisit tko je kada ušao. Ako ste danas kupili iduće godine nemojte prodati jer ćete možda zaraditi ne znam 15% jel? ali onaj koji je kupio pri 3-4 godine vidjeli ste par stotina čak i preko 1000 posto i onda taj ima naravno računicu. Ali treba računati da taj koji je kupio za 2000 dolara 1200 dionica Milion dionica neće sigurno prodat, prodat će 200 tisuća i ako dobije 10 centi, to je 20 tisuća dolara, dobit će 10 puta više nego što je uložio i to je normalno računica sa kojom se radi prodaja, bez obzira kakva ona bila. Znači, bitan čimbenik je i vrijeme. London i Tokio, to su burze na koje će kompanija izlaziti pregovara se sa, odnosno surađuje da tako kažem, sa jednom financijskom institucijom kojima će dati na povjerenje jer GTI, odnosno Skyway, nema iskustva u tome i tako se to radi, da se 10-15% dionica kompaniji koja će voditi na burzi, koja ima iskustva, to je kao kada imate nešto i onda radite sa odvjetnikom ili pravnikom, ili papire ne radite sami, nego dajete knjigovođi, normalno uh, nitko ne voli raditi besplatno, tako da se i to naplaćuje. Ali uh, tu će vjerojatno biti i brokera koji će, sa kojima ćemo mi moći komunicirati putem web stranice, znači bit će jednostavno, kupi ili prodaj dajete nalog neće biti, neće biti nama to problematično samo ćemo upisati broj računa gdje će i dividenda doći i gdje ćemo moći znači ako damo nalog da se proda to će se možda ja ne znam koliko brzo to ide dan dva sedam dana ne vjerujem da će se trebati mjesec dana čekati na to i kad vam oni prodaju, odstave vam uzmu svoju proviziju, stave vam na račun, onda vi raspolažete sa tim novcima. Porez plaćate u zemlji u kojoj kojoj vam je otvoren bankovni račun. A ako bude putem kriptovaluta, onda će to drugačije biti. Jer vjerojatno će biti i ta mogućnost treba napomenuti da je Skyway tehnologija odobrena od ministarstva prometa Ruske federacije, potpuno legalizirane, legalizirana kao novi način prijevoza i to je jako velika stvar jer u svakoj zemlji gdje će se to raditi morat će se uvrstiti u promet, odnosno u ministarstvo. <clears throat> Tako da Mađarski institut iz Djera, već radi na dozvolama i radi na certifikaciji ovoga načina prijevoza, znači i za Europu, kompletnu Europu, znači misli se i na one zemlje koje nisu u EU kao Švicarska, Makedonija, Srbija i tako dalje, jel? Ali ja se nadam da će umeđu vremenu, osim Švicarske koja sigurno neće, i ove naše preostale zemlje biti članovi Europske unije, pa će onda ići jednaka prava jednaki zakoni za to. Ovo je naš ekotehno park. Tino. Da, to je, to je iz Ujedinih Arabske Emirata video koji smo stavili i na našu Facebook stranicu, pa se tamo može pročitati, ali mogu staviti YouTube link ovdje, ako netko nema Facebook, naravno, da, da se to posluša, to je jedan mali video, mislim da je to jedan iz Indonezije snimio, vjerojatno neki turist koji je investitor u Skyway, i onda naravno kad idu u Dubaj, onda... <laughs> kako da ne ode u šarđu da ne vidi isto tako smo i mi bili proljeto tamo. U našem parku ćete se uvijek dobro osjećati, dođete u prijepodnevnim satima, šećete se na svježem zraku, uvijek je lijepo ugodno, oni to rade ljeti, ali tamo nije tako sparno, ne osjeća se, možete u dugačkoj košulji hodati, ugodno je, ali treba i kapa i treba se namazati, ja sam izgorio. Uglavnom, super je atmosfera, pol tisuća pozitivnih ljudi koji su došli vidjeti u što su investirali, pozitivni, sretni, da to sve postoji, da je to napravljeno i ono što je ključ trenutka, 17.8. smo bili prošle godine sa našim suradnicima <kuh> Srbija, Hrvatska, Makedonija i mogli smo znači vidjeti svu tu tehnologiju i ono što je najvažnije zašto su mnogi došli da sjednu u ta vozila i da se provozaju i i, i da dobiju jedan dojam sigurnosti. Aha, to je to, nema brujanja, nema neugodnog zvuka drndanja, lijepo, stvarno sve je onako kako su pričali. Evo, to je taj dojam koji svatko dobije i stekne se znači jedna rutina, jedna sigurnost i onda ti ljudi nakon tih ovih tih seminara dobiju još dodatnu motivaciju i uvijek se budi ona aktivnost među ljudima pa joj ja to moram reći i drugima i svim ostalim svojim prijateljima. Evo naš juni mobil znači kreni će serijska proizvodnja, vjerojatno već sljedeće godine, i bit će i prodaja, rekao sam na Cipru će biti firma, a vjerojatno će se u Bjelorusiji proizvoditi, tako da kreće i tamo grupno financiranje. Evo naša nadežda, koje sam uspio odrezati glavu pa joj ne možete vidjeti, i mislim da je neki direktor tamo u proizvodnji, oni su u devetom mjesecu ove godine prerezali vrpcu i krenula je serijska proizvodnja. Unibike sa 2 i Unikara sa 4 sjedala koja su namjenjena za tržište Emirata. U ovoj tvornici se radi sklapanje, znači išla je malo serijska proizvodnja, a sada su uveli i tu seriju. Dakle, možemo reći da smo nadomak jedan korak do uspjeha, jer kada jedna kompanija dođe u serijsku proizvodnju, to je onda jedan značajan napredak, jer praktički ako ne bi prodala projekt, onda ne bi ni krenula sa serijskom proizvodnjom. Nitko nema sredstva, niti je toliko lud da krene sa serijskom proizvodnjom, napravi sto vozila, a nije našla tržište. Dakle, to je jedan jasan podatak da smo na dobrom mjestu, pravo vrijeme i da smo sa jednom pravom kompanijom koja će imati značajan uspjeh na tržištu. Specijalni VIP unicar sa kojim bi se svi vrlo rado, pa ako treba još i večeras provozali, sjeli u ova udobna sjedala, još kada imamo i stewardese koje će nas poslužiti sa jednim toplim čajem, kavom ili čašom hladnog ledenog šampanjca ili viskijem i po mogućnosti da to bude u Dubaju, da se provozamo. Sada da li ćemo moći uspjeti dobiti taj VIP unikar, ne znam. Ali mi svakako iduće godine pokrenuli smo. Danas sam poslao osnovne podatke jednoj agenciji koja mi se javila nazad potvrdno. Kreće se u istraživanje aerodroma smještaja i uskoro ćemo dobiti konkretne ponude. Odmah ću to objaviti u našoj Facebook grupi, poslati na mail sljedeće godine dao sam datum kraj 11. ili početak 12. mjesec, jer u to vrijeme ćemo imati tri uh, mogućnosti, uh, tri stvari vidjeti. Šarđa koja je već sada pri završetku, ali će se graditi novi 25 km, znači naš inovacijski centar koji je ujedno i tesni i komercijalni projekt, Zatim vidjet ćemo Expo 2020. Znači idemo na svjetski sajam. Možete misliti tamo što se sve može i ne može vidjeti. 25 miliona ljudi 6 mjeseci će trajati taj sajam. Skyway će imati ekskluzivni štand sa svom tehnologijom, sa svim vozilima. Već su neka vozila dopremljena tamo. I treću stvar, najvažniju po meni, dobro i sajam je, ajde, nek budu iste važnosti, da stavimo i sajam i Skypod koji treba biti gotov u listopadu, oktobru iduće godine. I zato sam vam dao dva mjeseca još, ako nešto ne bude, vjerujem da će u 12. mjesecu iduće godine biti gotovo, da platimo 5-10 dirhama, da se provozamo u običnom unikaru, ako budemo mali sreće, možda dobijemo i ovaj VIP Unicar. Dakle, sa komercijalnim 15 km 21 stanicom u srcu Dubaja, odmah, ja sam iz taksija najviše slika, slikao iz Dubaji, jer jednostavno pješice vi ne možete to obići. To je, dužina je 80-100 km, širina je desetak-dvanaest, znači samo iz taksija, a sa, iz jednog unikara ćete moći snimiti, uslikati kompletan Dubaj i mislim da će to biti stvarno jedna velika atrakcija. Možda budemo čekali u redu, iako je 8400 putnika u posatu, kapacitet, ali ja mislim da će biti izuzetno, izuzetno velika atrakcija, i kada junici kaže, dame i gospodo, ovo vam predstavljam u tehnologiju, sad kad završite tu, izađite u centar grada i sjednite i provozajte se sa našim Unicarom ili uni bajkom <clears throat> Mislim da, da ne postoji bolje mjesto, bolji grad na svijetu, bolji trenutak predstavljanja čitavom svijetu, a imamo podlogu tisuću inženjera radi, to nisu tri inženjera, nego tisuću, koji radi na tome da u najboljem izdanju da se predstavi. A mi smo tu kao podrška i zato kada govorimo o pozitivnim stvarima, o pozitivnom razmišljanju, znamo da svaka negativnost nas koči, nas smeta ako razmišljamo pozitivno i ne volimo negativnosti zato smo toliko i pozitivni da jer vjerujemo u to znači ako smo investirali ako smo tu i govorimo o tome pa kakav čovjek bi to mogao biti da ne vjeruje u taj projekt A onda normalno da sam pozitivan i dajem punu podršku i junickom i suradnicima tako da, da to bude pravo dobro i da, da se to ostvari ako po potpiše oni 50 milijardi i ovi 10, to je za početak jedna odskočna daska za kompaniju potpuno će zatvoriti znači financiranje ovo ovoga što mi sada radimo. Puno bliže dolazimo i završetku projekta, prodaji, puno smo bliže cilju, izlazak na burzu koji svi jedva čekamo. Mi administratori u grupi često možda nas drugačije doživljavate da mi na neki način smo neka tampon zona, ali mi smo isti, znači i mi smo investitori i mi isto tako čekamo i nestrpljivi smo. A, a opet trebamo i dalje znači, proširiti i dati ljudima vjeru, samopouzdanje, razgovarati sa novima, Danas je jedan suradnik mi javio da ima novoga partnera koji će sutra, prek sutra uplatiti samo da mu prođe verifikacija. Znači to su sve te sitne radosti koje zajedno proživljavamo, živimo zajedno i to je super. Gdje god idemo, u koji grad, je li to bilo Skoplje, Subotica, Beograd, Zagreb, Split, Ljubljana, znači bilo gdje idemo, u Osijeku smo domaći, tu se najbolje i razumijemo, tako da jednostavno zajedno smo u tome. Crowdfunding je takav da, da je to naš projekt, ja ga tako osjećam, znači ako sam investirao i novac ili vrijeme ili trud, kada vozim noću, vraćam se negdje, prelazim 500-600 km, ovaj mjesec je stvarno bio težak i za mene, za vožnju, Naučio sam, ali uvijek vas vuče ona, ona energija, pa u odličnom smo poslu, tu smo, dobro smo. Meni čak nekada bude i žao evo, što smo pred kraj. Danas sam čuo informaciju da žele zatvoriti do kraja ove godine, ja ne vjerujem da će zatvoriti. Ali znači da smo pred kraj. Da li će to biti za 3, 6, 10 mjeseci. Vidjet ćete kako će brzo to proći i onda ćemo odahniti kada dionice izađu na burzu budu jedan dolar svima će se to svidjeti bit će super i, i barem ja tako vidim puno je lijepoga u Skywayu, naravno da ima sigurno problema koje se ne iznose koje ne govore ni nama ni, ni, ni drugima, ali to je tako u svakoj kompaniji. Nekada imate jedan problem pa ga riješite, onda sutra dođu dva nova i kako ih rješavate, tako postajete jači i postajete još sigurniji. Aha, evo, uspio sam ove godine 35 problema riješiti. Jel? Ja kad sam i druge poslove radio, došao mi problem, mislio sam šta ćemo sad moramo stati, ne ide. I onda ovako onako sjednemo nas 5, 6, deset i jedan da ideju, ajmo probati ovako i krenemo i napravimo i riješimo problem. Dođe drugi. Problemi su tu zato da ih se e, rješavaju. I na taj način se dolazi do uspjeha. Onaj koji stane kod prvog problema, koji je ne znam, nešto napravio minimalno, pa nije išao dalje, nije ni osjetio taj, ni ne osjeća da je to njegov uspjeh ako, ako se stane. Ne možemo svaki dan pitati kad će firma na burzu. Jer je neko rekao prije tri godine, pa taj neko je rekao, dobio je otkaz zato, ne nemojmo sada njega hvatati, znači da to nije bilo istinita, znači da firma ljuta na njega, da mu je dala otkaz, istirala ga je. Znači, to je tako, tako da... Uh, imamo stvarno dobru stvar evo ovo što uh, ovo staklo od 1,5 cm ovdje su u Unibike stavili pola centimetra tog stakla i tada je Unitski u 11. mjesecu 2016. kada je prvi Unibike krenio na 200 metara u eko Parku onda je rekao da oko 1 uh, metar betona da je takva toplinska vrijednost znači on ima stvarno jednu super, super tehniku za to. Nismo još dobili odgovor za kupnju paketa iz prijašnjih faza, ali ja to imam zapisano. Ovaj put ja nisam mogao sudjelovati u razgovor, mogao sam slušati danas, ali 28. sam ja onda, da kažem, glavni u razgovoru tako da mogu pitati i, i sve uglavnom pitat ćemo naravno i, i take stvari irina Volkova nam je rekla da sve pitamo za svaki problem znači i kao regionalni voditelji i top eksperti da nas podržavaju i hoće da razjasnimo znači sve probleme Zadnjih dva tjedna su nam riješili dva velika problema. Jedno je registracija kosova koje nije moglo raditi verifikaciju, a nismo to ni znali. Dok nam nisu partneri počeli ulaziti i ne možeš ga verificirati. Evo to je riješeno, znači riješili su taj problem. Meni osobno je kudrašot poslao na Skype da je riješeno i da možemo. Nisam ni ja vjerovao, ali evo, krenuli smo i, i funkcionira. Onda je jedan investitor investirao e, veliku sumu novca, e, novac je dugo putovao i ispao je od onih sedam dana. E, šest mjeseci smo se borili i mailovima sa svime. Evo, sad su riješili, dobili su oni 10% gratis dionica. Znači, e, je malo nekada duže potraje, ali su se sad potrudili, pa su e, napravili. Jel? Evo, dakle, ovaj Unicar će se voziti u Skypodu, odnosno brand Skypod u Dubaju, RTA. I mi se, ja mislim da, da smo u New Yorku, u Singapuru, ne znam, Hong Kongu, Tokiju, ne bi tako dobro predstavili kao što će sada to biti u, u Dubaju. Tako da je to stvarno jedna velika stvar što ćemo imati u Dubaju tu mogućnost i da mi isto odemo. Evo koliko sam sada razgovarao, još uvijek stoji to da bi put i, e, i, i smještaj na kruzeru, znači all inclusive, bio oko 800 eura. A treba znati ako imate maloljetnu djecu, da u kabini sa vama oni mogu biti, znači dva odrasla, dva maloljet, dvije maloljetne osobe, oni ne plaćaju krstarenje, njima samo treba platiti, to je 1350, znači negdje 190 eura, lučke pristojbe i avion, ali krstarenje im je besplatno, tako da ako mislite povesti, sad male, dje, malu djecu, dvije, tri godine, ne bi predložio ali djeca koja su već življa malo 10, 12, 15, 17 godina, možete ih povesti na, ta, na to krstarenje, jer planiramo znači, Doha Katar, jedan dan, Abu Dhabi dva dana, Dubaj dva dana, to sam sve naveo da što mi želimo vidjeti, znači da nam se sve organizira, imat ćemo vodiča, koji će govoriti hrvatski jezik, možda i dva-tri vodiča ne znam, oni će sami procijeniti po broju ljudi. I jedan dan u Omanu nikad se ne mogu sjetiti koji je to grad. Tako da najvažniji sam im rekao da Dubai i da ta dva dana znači imamo dovoljno vremena da to sve obiđemo. Dva tri sata u Šarđi i onda možemo otići u na expo čitav dan a drugi dan možemo se provozati sa skypodom možemo obići malo znamenitosti Burj Kalifu, najvišu zgradu na svijetu 828 metara i možemo Dubai Mall svakako te, to je najveći shopping centar na svijetu, treba ga vidjeti ja sam ga 5% obišao dakle ima puno toga za vidjeti a Burj Arab, ako neko hoće, može sam taksijem otići 15-20 dolara, četiri osobe, pet stanu u taksi, odete, slikate se malo, vratite se, blizu je sve, tako da nije nikakav problem. Da, sjedili smo za večerom, a zid nas je dijelio od tog skijališta, to je libananski restoran bio, čak sam se i prehladio, istina prehladio sam se. Znate kad sam se vratio iz Dubaja da sam bio mjesec dana bolestan, od tamo je krenula ta prehlada i onda avion. Uglavnom treba se obući ako želite skijati. Mislim da je 50 dolara, možete se čitav dan skijati, sankati, ima ono sve. Znači umjetni snijeg unutri, imamo slika i video. Lijepo je, stvarno ono, super je nešto veličanstveno. Ovo nisam rekao, to su unikarovi za poljoprivredu u bjelorusiji su ih već i naručili tako da ima puno vozila pet svih certifikata pet vozila ima a 11 ih čeka certifikaciju evo prošle godine sam ja i moje dečke poveo da vide ove godine smo išli, u... išli su neki novi ljudi tako da mnogi vide znači ovu tehnologiju. A to je samo Skype. Uh, Unibus koji je junitski predstavio u Berlinu na sajmu, to smo već vidjeli sa uh, super ono, brzo do 500 na sat, će ići 450 putna brzina, vrhunska aerodinamika, najnovija tehnologija, uh, sa svim dodacima što je potrebno, ja čisto da ne, ne pričam, vidim da sam tek na 45. slajdu, malo sam se zapričao danas, ali nadam se da ćete mi oprostiti, razne vrste stanica koje se predviđaju, ovo je baš isto iz Dubaja projekta, ovo je stanica sa ovim gradskim i međugradskim, znači središtem gdje se spajaju, znači dolazite iz grada i onda idete dalje u neki drugi grad. Pa zatim projekt Moskva, opet to spominju da moskovski projekt jako dobro napreduje, projektira se, priprema se, znači da Rusija ozbiljno namjerava taj prste napraviti krug oko Moskve, tri aerodroma povezivanja, to će biti jedan fantastičan. Način plaćanja karata, znači aplikacija ili mali ENS uređaj, koji možete nadoplatiti putem interneta, putem automata, na stanicama i onda ulazite unutra, blockchain tehnologijom vam očitava, kad ste ušli i kad izađete, on vam isčita i platite, znači, toliko e, taj iznos, tako da ide beskontakno brzo, e, ljudi neće morati čekati u redovima kao na aerodromu što uvijek moramo dva, dva i pol sata ranije doći, da se možemo ukrcati ovdje idete unutra ono kao u tramvaju ili gradskom autobusu. Rekli smo na 17 svjetskih izložbi, sada nisu bili od četvrto mjeseca prošle godine. A, nisu ni trebali, pripremali su se za jedan veliki ispit i u desetom mjestu iduće godine taj Dubai sajam. Evo kad sam ja bio tamo 31.3. bilo je toplo, izgorio sam, vruće je bilo, već je tada bilo 35 stupnjeva taj ponedjeljak kad smo odlazili i stvarno lijepo vrijeme. Uh, u desetom, 12. mjesecu će biti tu negdje 25, možda 30 najviše, neće biti hladno i mislim da ćemo se svi ugodno osjećati. Dva tjedna nakon kad sam ja otišao, počeli su dizati ove stupove i tada su ekipa uglavnom iz Njemačke, Austrije, Poljske, bili, oni su već bili na 42 stupnja i već im je bilo prevruće solarne elektrane koje će se raditi. Evo danas smo vidjeli taj video, tako da već je izvučen kabal, 2,5 km vjerujem, i počeli su testirati, znači da, evo kao što je Junicki najavio, u desetom mjestu da će otvoriti, pitanje je samo dana kada će najaviti i to svečano otvorenje. <h> Evo, to su ti sastanci sa Arapima, pa predstavljanje Mohamedu bin Rašidu, vladaru Dubaja koji je odobrio, pa osoba koja će graditi i Hanoi Vjetnam piše u nekom dopisu i ovo u Emiratima, to je šejk iz Iraka, znači sigurno ima iskustvo u gradnji, nakon rata je možda izgradio nekoliko zgrada Pošto je najveći, najveću građevinsku kompaniju ima u Iraku. Tako da su njemu e, povjerili tu izgradnju. E, onda eko kuće, eko zgrade, evo sad ste čuli da ćemo već do kraja ove godine imati mogućnost i u tome. Samo će se u back office -u pojaviti mogućnost. E, Trebamo reći ponoviti da je 60 km građevinske dozvole za najbržu Hyperloop odnosno od Junickija do 1000 km na sat, dobilo građevinsku dozvolu, tako da i to kreću sada. Znači, pune ruke posla u Abu Dabiju. da se počne raditi i ovo, ove nove stvari. Koliko mi se čini 17 memoranduma o razumijevanju, možda sad već ima i više, koje će sada biti znači, projekti potpisani iduće godine, samo Emiratima vrijednosti preko 60 milijardi dolara, a to je dovoljno da po prometu dobijemo 800 do 1000 dolara dividende ako imamo 100 tisuća dionica. Znači, ako imamo milion, deset puta više. Maslov uvijek spominje da ima jako puno projekata, preko 450 projekata koji su oni već pregledali, razgovarali, potpisali neke memorandume u Europi pogotovo sada jel, sa mađarskim i švicarskim partnerima radete dozvole za prijevoz. A evo to je znači taj Dubai Mall, Burj Khalifa, Jumeira centar, znači tu će se graditi taj Skypod. Uskoro će i turisti početi to slikati, snimati. Vidjet ćete da ćemo i to za nekoliko mjeseci moći vidjeti, kao što smo, što smo govorili prije 6-8 mjeseci, da ćemo uskoro vidjeti ne samo temelje, kad sam ja bio još proljetos, nego i zgrade i e, prijevoz znači, za Unibike i Unicar. To smo rekli. E, paketi u skyway -u nakon registracije sada ne možete više ni investirati, dogodne napravite verifikaciju. Imate 7 dana, a ako kupite bilo koji paket dobijete 10% bonusa na svaki paket i onda birate pakete po svojoj mogućnosti želji. <kuh> 1000 dolara inotrans paketi, brzi start, tu su dječji paketi, neću o njima govoriti jer imate sve u back office -u, a osoba koja vas je zvala, vaš sponsor će vam pomoći u odabiru i načinu uplate imate 23 načina uplate paketa isto 24 5 jezika u back office-u od 25 dolara mjesečno do 150.000 dolara jednokratno dakle različiti paketa i tu vam piše koliko ćete imati dionica kada kompanija izađe na burzu a potvrdu u PDF-u možete uvijek sebi isprintati. Imamo i tablicu, već od 15, 30 do 150 dolara imate pakete. I evo, dolazimo do samog kraja, 5 minuta sam prekardašio ovaj puta. Želim vam svima puno uspjeha i dalje ugodnu večer. Atila nam je vrlo vrijedan, stavlja nam sve informacije u našu Skyway grupu. A vama koji ste prvi puta slušali ovaj webinar, nadam se da ste dobili nešto informacije, možda koju motivaciju da vam pomogne u odabiru vaše odluke da budete dio ovoga projekta i da budemo i mi u budućnosti vrlo zadovoljni i što smo nekada razmišljali da kupimo ove pakete da, da, budemo dio ovoga svega. Evo, hvala lijepo i čujemo se i ugodno večer još jedan svima.